U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine, dajemo Ti u ruke svoj život, svoju stvarnost, svoje strahove, svoje želje, svoje potrebe. Posebice sada na početku korizmenog vremena u kojem želimo upoznati Tvoju ljubav s križa. Svevišnji i slavni Bože, prosvijetli tamu mog srca. Podaj mi ispravnu vjeru, sigurno ufanje i savršen ljubav. Smisao i spoznaju, Gospodine, da vršim Tvoju svetu i istinsku volju. U ime Otca i Sina, Duha Svetoga. Amen. Draga braćo i sestre, večeras, dok na mnogim mjestima je u tijeku završno karnevalsko raspoloženje u kojem će se osuditi imaginarni ili stvarni krivac za mnoge poteškoće, u posljednjim satima pred početak korizme, drago mi je da smo večeras ovdje razmatrati i otkrivati mogućnost kako bi naša korizma, baš naša korizma, ove godine mogla, ako hoćemo, a vjerujem da je to i Bog želi, bila drugačija, bila konkretnija, bila važnija. Zato bih želio da se ne samo u ovoj korizmenoj duhovnoj obnovi, koja je već tradicionalno u ovoj župi stavljena na 25. u mjesecu, nego i kroz ovo korizmeno vrijeme to nastaviti ponedjeljkom na večer u razmatranju, u molitvi, u osobnom ispitu savjesti pred križem. Ovdje ispred oltara možemo vidjeti jedan mali križ. Križ koji se prvotno nalazio u jednoj malenoj crkvici svetog Damjana u Asizu. Sada se taj originalni križ nalazi u crkvi svete Klare, malo poviše te crkvice. Križ s kojega je svetom Franji Gospodin progovorio riječima: Franjo, idi popravi crkvu koju, kako vidiš, ruševina obuhvaća. I potom je sveti Franjo, tražeći sebe, osluškujući takav glas, prvo počeo raditi nešto što mu je bilo logično, što mu je bilo vidljivo, a to je ruševnost crkve. Dok je obnavljao tu crkvicu, mogao je sigurno u tom svom stanju pomisliti kako je netko zapustio tu crkvicu ili neko namjerno srušio, a on eto sad rješava tuđe probleme. Dok malo bolje razmatrajući pred tim istim križem, ali i pred drugim mjestima Božje prisutnosti, pomalo počeo otkrivati da Bog od njega ne očekuje rješavati tuđe probleme, nego oblikujući svoj život, čak niti rješavati svoj problem, nego čitav svoj život preusmjeravati po kojem problem kojega ima
kasnije neće biti problem, nego će osjećati neke druge izazove, glad za dušama u obliku svog obraćenja i posvećenja. I upravo promatrajući život svetog Franje, promatrajući taj njegov susret s križem u crkvici svetog Damljana, dolazimo pred ovu korizmu, ako želimo takav vid proživljavanja korizme, dolazimo do jednog istog polazišnog trenutka. A to je da i ja i ti tako često započinjemo korizmu imajući u vidu tuđe probleme, imajući u vidu tuđe propuste, imajući u vidu toliko loših stvari, među kojima se nekad spomene i naša, ali toliko tuđih loših stvari, koje bi eto mi kroz korizmu svojom pokorom, svojom molitvom, svojim odricanjem, svojom milostinjom popravili. I kada završi korizma, smatramo na određen način da smo mi tu zadaću izvršili. I da smo onda mirni. A nismo. Nešto nedostaje. Upravo ako se korizma promatra interesnim očima, već u samom startu imamo veliku poteškoću proletiti kroz korizmu, poznavajući je unaprijed kako ona izgleda, kako je do sada bilo, što se kada radilo. I dogodi se da korizma prođe, a da mi nismo iz te korizme naučili ništa. Ili barem nešto. Korizma kao intenzivno vrijeme suočavanja s Gospodinom nikako ne smije biti naš iskorak po kojem bi netko drugi bio bolji. Po kojem bi nekom drugom dali bolji oslonac pa da bude bolji, jer smatramo da je taj netko drugi učinio problem. Riječi koje je sveti Franjo čuo, vjerujem da svatko od nas na neki određen način i danas čuje. Franjo, idi obnovi crkvu. Vidiš kako se ruši. To idi obnovi može biti u našoj predodžbi potpuno različito. Nešto što nekome je ok, drugome nije. Nešto što se tako često promatra kada uđemo u neki prostor u koji tek dolazimo, onda primjećujemo svaki nedostatak. Vidimo gdje je ugašena žarulja, gdje je paučina, gdje je prašina, gdje je oštećenje, gdje je ovo, gdje je ono. Puno bolje primjećujemo mi to kad vidimo novo, nego kada mi živimo u tome. Ali korizma to nije, brate i sestro. Bog ne traži od nas da mi budemo savršeni građevinari. Iako bi to nekad dobro poslužilo, ali ne uvijek. Kroz korizmu, kao da nam Bog želi lupnuti po glavi, reći, ej stari, je li s tobom sve u redu? Ajde malo promisli, je li s tobom sve u redu? E, onda ćemo korizmu promatrati kao vrijeme odricanja u kojem, eto, nešto ne smijemo ili nešto moramo. Ne smijemo jer nam se to očekuje, ne smijemo jesti slatko, ne smijemo piti gorko, ne smijemo ovo, ne smijemo ono, a moramo s druge strane ovaj i ono napraviti. I u početku, koliko god imamo taj neki zanos, po sredini korizme se stvori zasićenje, i na kraju korizme dolazi ono opterećenje kad će više završiti da se mogu vratiti na staro. Ali korizma nije vrijeme u kojem nešto moramo,
i ne smijemo. Korizma je vrijeme u kojem, otvarajući oči, primjećujemo nešto što hoću i što neću. Hoću nešto napraviti, neću nešto raditi. Ali motiv po kojim me to pokreće nikako ne smije biti strah ili interes. Strah, ako ja nešto ne napravim, Bog meni neće uzvratiti. Ili interes, evo ja ću Boga s nekim oblikom udobrovoljiti ili privući i On će to meni riješiti. Tu se tako često stvara raskorak. Jer Gospodin nam lijepo kaže, tvoji puti nisu moji. Tvoje misli nisu moje. Ja imam nešto drugo u planu s tobom. Nije Bog planirao Svetog Franju da bude inženjer, niti da bude kreator nekih veličanstvenih građevina. Bog je izabrao Franju da bude obnovitelj crkve iznutra, da bude arhitekt obnove duha iznutra. I motiv kojega Franju potiče sve to učiniti, niti je strah, niti je interes, nego ljubav. Ljubav s kojom osjećam, primjećujem, reagiram, vidjevši s kojom ljubavlju Bog meni i tebi pristupa. Je li Isus mogao riješiti problem grijeha u svijetu nekim drugim načinom nego smrću? Je. Zašto je izabrao smrt? Da bi nam pokazao koliko je spreman zbog nas žrtvovati svoje počasti, svoje veličine. On je sve to ostavio i sišao u dubinu s nama. U kali, u kalješ s nama. U kaljužu. I upravo kad se osjeti ta ljubav s kojom Bog pristupa čovjeku, onda čovjek ne osjeća strah, niti osjeća interes, nego osjeća zaljubljenost s kojom će na ljubav uzvratiti svojim pokušajem ljubavi. Kao kad maleno dijete kojemu tepa mama, tata, guguće od radosti, smije se, imitira svoje roditelje. Imitira ljude koji mu čine dobro. Možda će dijete u nekom trenutku imati neki svoj interes, dobro će primijetiti, a sad ću malo zaplakat, pa će me uzeti u krilo. Znaju već pomalo računati. Ali će kod djeteta ipak biti često na spontanost, da na osmijeh, osmijehom uzvraća. Ne, ja ću se nasmijat pa će mi mama nešto dat, nego ja ću se nasmijat jer se moja mama smije. I upravo na taj način promatrati križ Kristov, tu ljubav s kojom Bog ljubi čovjeka s križa, je znak po kojem čovjek dotaknut tom ljubavlju ne može drugačije reagirati nego reći: ma kako da te ne volim, Gospodine? Kako da te ne volim, kako da te ne istražujem, kada primjećujem, kada osjećam koliko se trudiš oko mene, koliko se znojiš oko mene, koliko strepiš nad menom. Zar, ba što ću ja drugo učiniti nego da i ja pokušam, pomalo tepajući, tražiti način kako da ti budem blizu. I kada bi kroz korizmu pristupali svim tim obavezama s ljubavlju, onda bi došli u jednu jako zanimljivu situaciju, da bi nam korizma izgledala prekratko. Htjeli bi je nastaviti. Htjeli bi određene stvari koje smo se u vrijeme korizme odrekli, htjeli bi taj proces nastaviti, jer nismo ga doživjeli samo kao neko odricanje
da bi nešto dobili, nego kroz to odricanje smo primijetili da već dobivamo, da već imamo tu ljubav s kojom je Bog i moje srce dotakao i moje srce zagrlio. Jako lijepo Sveti Otac Papa Franjo kaže u apostolskoj pobudnici mladima, a to isto nam govori na početku ove korizme. Upri svoj pogled u raširene ruke raspetog Krista, pusti da te uvijek iznova spašava. A kada ideš ispovediti svoje grijehe, čvrsto vjeruj u njegovo milosrđe koji te oslobađa krivnje. Razmišljaj o njegovoj krvi prolivenom s tolikom ljubavlju i dopusti da te ona očisti. Tada ćeš moći rađati uvijek iznova. Tako Isusova pasha, Isusova žrtva nije događaj iz prošlosti. Snagom Svetoga Duha trajno je prisutna i omogućava nam da vidimo i vjerom dotičemo Kristovo tijelo u onima koji pate. Kada primijetimo tu ljubav s kojom Bog pristupa nama i s tom pokušavamo to ljubav uzvratiti svojom ljubavlju, onda primjećujemo jedan izazov, ne kao obavezu, ne kao prisilu, ne kao kaznu ili pokoru, nego kao izazov da ta ljubav koju pružamo Bogu ostaje usamljena ako je ne proširimo i na brata čovjeka. Sa tom ljubavlju koja se proširuje na brata čovjeka, ona postaje široka, velika. I u nekom trenutku kao da osjećamo Božji glas koji će reći: da, baš to želim od tebe. Baš zato sam te i stvorio. Baš zato sam te i potakao da svoj život duhovnim očima promatraš drugačije. Problemi koje imaš, poteškoće koje te opterećuju, ljudi koji te zamaraju, su i dalje prisutni oko tebe, ali ti si drugačiji. I čitave te situacije promatraš drugačijim očima. Nemoj promatrati molitvu ili pobožnost kao način potpunog rješavanja tuđeg problema, nego rad na sebi po kojem ćeš se tim drugim problemima drugačije postaviti i drugačije se ponašati. Činiti nešto s čime ćeš raditi razliku u odnosu na druge. Zar ne bi bilo logično da je Isus s prijezirom gledao svoje progonitelje? Jer on ništa nije učinio tim ljudima, nažao, a oni ga progone. Zar ne bi bilo logično da taj njegov prijezirni pogled preuzme i Blažena Djevica Marija i Sveti Ivan i niz žena koje su pratile Isusa? Zar ne bi bilo logično da ono što je učinio Petar u Maslinskoj gori, kada je odsijekao uho onom slugi koji je išao Isusa uhvatiti, zar ne bi to bilo logično da rade svi? Nije logično, jer sam Isus kaže Petru i govori: danas i meni i tebi vrati mač u korice, jer onaj koji se mača lača, od mača će i nastradati. Zar misliš da ne bi bilo lakše da zazovemo svoga oca, čete anđela, da me obrane? Ali kako ću onda tu ljubav pokazati kad bi imao sve osigurano? Stoga ne možemo ni mi kršćani očekivati da ćemo jedino kad nam se sve osigura imati dobar preduvjet da napravimo neko dobro. Tek onda ćemo se pokvariti.
Tek onda ćemo izgubiti način Kristove autentičnosti. Kršćaninova radost izvire iz slušanja i prihvaćanja radosne vijesti o Isusovom smrću i uskrsnuću. Isusova smrt je znak da je protivnik privremeno pobjedio, a uskrsnuće da je trajno izgubio. I upravo razmatrajući Kristovu muku, posebice kroz korizmu, što je prisutno već u poznatoj tradicionalnoj pobožnosti križnog puta, mi shvaćamo da Krist u svakom trenutku izaziva strah od svojih protivnika, svojom postojanošću. Njega vodu čete vojnika, vojnici osiguravaju. Nema Isusovih suradnika koji će Isusa braniti. Isus je sam. Oni moraju Šimuna Cirenca prisiliti da mu pomogne. Jedino eto komu je u tom trenutku pokazao blizinu je bila Veronika, koja se probila kroz mnoštvo da on otare lice. I žene koje su sa strane plakale, sigurno nisu bile usamlje, plakalo je sigurno još mnogo drugih ljudi. Ali protivnici se boje Kristove ljubavi, jer su pred njom nemoćni. Posebice kad slušaju pod križem, kako on na njihove uvrede, na njihova prigovore, na njihovih izazivanje, podsmijeh, uzvraća molitvom. Molitvom koja potiče obraćenje desnog razbojnika, molitvom koja stvara ozračje u kojem će dati svoju majku svom ljubljenom učeniku, molitvom u kojem zaziva od Boga osvetu ljubavi. Oprosti im jer ne znaju što čine. U tolikoj mjeri da kada Isus izdiše na križu, satnik koji ga je praktično ubio, svjedoči da to bijaše pravedan čovjek. Primjećujemo li kakav izazov pred nas ljude stavlja Božja ljubav? Da sa svojom ljubavlju koju baštinimo od Boga dobivamo neiscrpno oružje protiv neprijatelja, ne rješavajući njegov problem, nego postavljajući ispravno sebe u tolikoj mjeri da nam se svidi takav odnos Božje blizine i da taj odnos nećemo imati samo tijekom ovog intenzivnog razdoblja, nego ćemo ga htjeti nastaviti i nakon proslave Kristovog uskrsnuća. U tolikoj mjeri da ćemo se mijenjati i biti bolji ljudi. Da će plod te molitve, tog odricanja, ne biti samo kozmetički ili vanjski, nego prvenstveno unutarnji stav po kojem Bog kroz ovo vrijeme pokore želi od nas učiniti prave ljude. Prave kršćane. Ljude koji neće imati u mislima prezira, koje neće imati u svojim riječima psovke, niti ogovaranja, niti prigovaranja, nego će stvarati odnos po kojem će u određenom trenutku sigurno sam Bog moći reći, ma svaka čast, ma iznenadio si me. Kako je lijepo čuti tu pohvalu? Ma tu pohvalu, brate i sestro, možemo čuti od samog Boga. I Bog, vjerujem, bi bio presretan kada bi u takvom ozračju uspijevao u našem životu. Stvarao potencijal s kojim ljubav s križa nije usamljena. I nešto što je svetog Franju najviše mučilo u vrijeme onog njegovog traganja za svetosti, u vrijeme kada je u svojoj osobnoj svetoj gladi primjećivao mnoge
duše koje su zalutale, on moli za njihovo spasenje. Ali uporno svaku večer praktično ponavlja u suzama riječi bola. Ljubav nije ljubljena. Ljubav s križa, ljubav raspetoga, nije uzvraćena našom spremnošću. Nije utemeljena našim iskorakom s kojim svijet kao takav, ne samo Kristovom žrtvom, nego i našim obraćenjem, može i treba biti bolji. I zato Franjo, promatrajući križ svetog Damjana, kojega bi tako žarko želio s vama promatrati kroz ovu korizmu, ne primjećuje samo pogreške drugih, ne primjećuje samo Božji poziv, nego i Božji plan s kojim će obnova crkve ovisiti u kolikoj mjeri se Franjo obnovio, u kolikoj mjeri se Franjo obratio, u kolikoj mjeri nakon tog njegovog obraćenja počinju nove riječi, nove misli, nova djela. Usudio bi se, dragi brate i sestro, isto tako reći da obnova crkve koju ćemo mi promatrati na bilo kakav način, smatrajući mnoge probleme očitim i potrebnim rješenja, isključivo ovisi koliko ću u toj obnovi ja i ti osobno sudjelovati. Koliko će svatko od nas, radeći na sebi, stvarati ozračje po kojem ću drugoga potaknuti na to obraćenje, a potom trećeg i četvrtog, stvarajući niz koji ostaje vrijedan pažnje. Nad tim grobom asiškog siromaha, svetog Franje, danas dolaze masa svijeta sa svih strana, i to ne samo kršćana, dolaze i članovi drugih zajednica. Nije čudno da je, recimo, 80. godina sveti Ivan Pavao II. Na mjestu Franjinog rođenja, ali i smrti, okupio sve religije svijeta. Da svatko na svoj način, moleći, teži istome, a to je mir i suzajedništvo. Nije čudno da je upravo ta zahtjevnost postala temelj Franjine jednostavnosti. A on je uvijek crpi iz dvije ili tri bitne stvari. Pogled na križ Kristov, zajedništvo kroz riječ Božiju i punina u Euharistiji, iz kojih sve potiče i njegova ispovijed, i njegova molitva, i njegove spisi, i njegovi preokreti, i niz stvari koje treba napraviti. Tu Gospodin čeka i nas, svakoga od nas. I upravo koliko ja i ti poradimo na sebi, u tolikoj će mjeri i moja i tvoja obitelj, i moje i tvoje zajedništvo biti na cijeni rasta. Na cijeni u kojoj čovjek će pored nas osjećati Božju prisutnost. Ne da ćemo mi postati bogovi, ali ćemo sigurno lakše biti Božja slika, Božja prilika, Božja mogućnost. Mnogi pitaju koje su to jake molitve s kojima bi dobili određene stvari koje nam trebaju, koje nam nedostaju. S kojom molitvom mogu neke svoje probleme riješiti? Ja bih vam ponudio jednu jednostavnu molitvu. Na našim klupama imate malenu sličicu koju ćemo tijekom korizme, razmatrajući pred križem svetog Damjana, redovito moliti. A stavio bi vam na srce
da postane sastavni dio vaše molitve. Molitva svetog Franje pred raspetim Kristom. Možemo moliti zajedno. Svevišnji, slavni Bože, prosvijetli tamu mog srca i podaj mi ispravnu vjeru, sigurno ufanje i savršenu ljubav. Smisao i spoznaju, Gospodine, da vršim tvoju svetu i istinsku volju. Stoga pokušajmo da nam ova korizma ne bude vrijeme ispunjeno unaprijed postavljenim planovima. Ja kroz ovu korizmu planiram ovo, ovo i ono. Planovi mogu biti prekrasni. Samo postavimo pitanje, jesu li to Božji planovi ili naše želje? Ali, suživljavajući se u ovom trenutku sa molitvom svetog Franje, poštujući naravno sve naše potrebe, sve naše želje, ostavimo mogućnost da nas Bog iznenadi i da kroz molitvu sabranosti pred Gospodinom ostavimo prostor u kojem ćemo u Božjoj prisutnosti otkrivati što nam stvarno treba. Što je Božji plan? I upravo na taj način otkrivati onu razinu povjerenja da Bog koji nama s ljubavlju dolazi kao milosrdni otac, kao dobri brat, taj Bog želi nam staviti pred oči nešto što možda uporno propuštamo, a treba nam. I možda upravo to što propuštamo i možda upravo to što nam treba može biti ključ rješavanja mnogih naših potreba, mnogih naših zahtjeva, mnogih naših želja koje bi pokušali ili pokušavamo rješavati na različite druge načine. U kojem već unaprijed stavljamo plan, to mora biti tako. Kroz ovu molitvu, ono što mora biti, dajemo Bogu u ruke. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu.